And you're ripping my stuff. But I'm just too gosh darn thrilled with our perfect sleepover to care. Bez obzira bio li on veliki youtuber, njegova serija je baš loša. Odd Ones Out, i on poznati kao James, je storytime animator koji ima svoj YouTube kanal gdje radi animacije i priča svoje neke priče iz života na svoj način. I njegov lik koji koristi je vrlo jednostavan i dosta je moguće za koristiti za marketing. I sada je on napravio seriju i bum je loša! Ono, prvenstveno, ja ne znam da li ova serija o Jamesu i o liku koji se zove James, koji također izgleda kao James na YouTubeu. Da, znam, zbunjen sam. Također je likove oko njega ne izgledaju kao da pripadaju svijetu u kojem se nalaze. Općenito, kao što sam rekao, vrlo loša serija za moj ukus. Tako da, ako vas zanima, slobodno je pogledajte, ali ja ću ovo fitit u smeće i krenuti gledati nešto kvalitetno. I think I got it. Ah! You straight up murdered that thing! It was interrupting our homework psych-up ritual. Kao i uvijek, lajkujte i zapratite nas. Sir? Fuck! Luna! Oh yeah, you have a visitor. Ajde, konačno smo dobili još koju epizodu sa meni vrlo dragim karakterom. Nova epizoda Hello Bossa je vani i ispala je poprilično okej. Ovoga puta je Octavia htjela otići vidjeti zvijezde, ali ona se desila na kraju završila u Hollywoodu. Isto ona se poludio i eto, IMP ekipa kreće sa Stolosom u potragu. Dalje od mene nećete ništa čuti od priče, tako da odite gledati sami epizodu, na YouTubeu je, pa ona trk tamo nakon videa. No, što ja mislim o njoj? Pa svidjela mi se, nije mi nešto posebno dirnula kao zadnja epizoda, ali vidjeti Octaviju kako luta Hollywoodom je bilo zanimljivo. Jako sam bio zadovoljan koju je našao i vratio kući. Također, nismo dobili nešto veliku pjesmu ovoga puta, što mi je drago za promjenu. Još plus dobra fora sa Instagramom, ili da kažem, Sinstagram. Tako da epizoda je bila vrlo dobra, a vi sad slobodno volite gledati, a ja željno iščekujem što čeka IMP ekipu u sljedećoj epizodi. Now, first things first, if we're gonna do this the old-fashioned way, we're gonna need disguises.